Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ću vam u današnjoj temi pričati, biti će nekakve stvari što jako malo broj vas uopće misli, razmišlja, jer mislimo na kraju krajeva da nema nekakve negativni utjecaj na naše tijelo i na naš organizam, međutim itekako moramo voditi računa o tome. Dakle, definitivno ću vam danas govoriti o opasnostima za vaše zdravlje i za vaš organizam koje izlaze potencijalno iz vaše kupaonice i generalno možda iz naše kuće i kućanstva. Sve oni proizvodi koji mi na dnevnoj bazi ili tjednoj bazi koristimo u samoj kupaonici, specijalno ćemo govoriti sredstvima za čišćenje WC školjki, osvježivači zraka, sredstva za čišćenje odvoda, sredstva za uklanjanje pljesni, sredstva za čišćenje stakla, podova, izbjeljivači razno raznih vrsta. To su strašne kemikalije koje značajno negativno utječe na naše tijelo i na naš organizam. Specijalno ćete to koristiti, rekao sam, u kupaonici, međutim puno tih proizvoda vi ćete isto tako koristiti u kućanstvu. I želim vam dakle skrenuti pozornost na tome, jer praktično niti jednim sigurnosnim regulativama za naše zdravlje, našeg organizma, nisu ovi preparati dakle određeni. I ono što mi radimo, ovakve proizvode dakle, koristimo redovito ili ja bih čak rekao i umjereno, imamo jako veliki potencijal da sa vremenom možemo udišući dakle, sve te silne kemikalije, pa onda ih primamo recimo na našu kožu ili na naš organizam, potencijalno itekako mogu utjecati na naše zdravlje. Ono što istraživanja pokazuju da dakle, preparati ovih kemijskih tipova koje mi koristimo u kućanstvu značajno mogu i sigurno djeluju na probleme sa plućima. Veliki broj osoba doživljavaju astma ili slične vrste tegoba, imate mogućnosti dakle, razvijanja alergijskih reakcija na samoj koži, udisanje ovih isparavanja razno raznih tipova itekako mogu uzrokati. Ovake vrste isparavanja značajno negativno utječu na naš živčani sustav, na funkcioniranje mozga, na promjene, na normalno funkcioniranje hormona i puno, puno toga. Kažem, problem u svemu tome što sa ničim nije regulirano i mi kada bezglavo unosimo dakle, razno razne proizvode koje mi kontinuirano radimo i udišemo ih svaki božji dan ili recimo jednom tjedno, ako radite dakle, generalno nekako veliko čišćenje, morate jako voditi računa što i kako radite specijalno, rekli smo u ovoj samoj našoj kupaonici. I da to nije samo kraj svega toga, puno puta sve to što mi iz kućanstva, svi mi na kraju krajeva ubacujemo sve i svašta. Ajde molim vas vodite mi računa o tome i komentirajte mi što vi sve na kraju krajeva bacite u vašu WC školjku ili vašu sudoper ili slično. Jer sve te kemikalije i razno razni preparati negdje završe na kraju u našoj zemlji, u našem tlu, kasnije se šire u zrak, ne znam, i razno razni problemi ovoga tipa se mogu dogoditi. Dakle, poanta današnje priče vam je da imate veliki broj prirodnih oblika dakle, čišćenja u vašoj kupaonici, kućanstvu, koje vama nima nikakvih nuspojava. Morate samo pronaći kako i na koji način ćete to raditi. Ja ću vam pokušati s vremenom dati tu i tamo koji savjet za prirodne oblike, dakle, pomoći u vašem kućanstvu koje vam nikada neće naškoditi. Dakle, vezano uz WC, kupaonicu, ne znam, omekšivače, čišćenje, odvode, ne znam i slično, vi to možete jednostavnim načinima, ja bih rekao, jako dobro utjecati na vaše zdravlje, na vaš organizam. Htio bih zapravo reći, molim vas, vodite mi računa o tome da umjereno jako mi koristite, rekli smo sve one preparate koje smo rekli da koriste velika većina kućanstava i to su oni, rekli smo, preparati koje mi danas nazivamo sredstva za čišćenje WC školjke, osvježavači zraka, čišćenje podova, odvoda, svega onoga što je generalno krcato tim kemikalijama i ne želimo ih u našemu tijelu, naravno i našemu organizmu. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđaju moji video zapise i želite ih redovito primati svaki dan, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na moj kanal, kliknite na ikonu zvona. Svaki dan ćete biti obaviješteni o novoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu.
moji dragi gledatelji, imam jednu veliko, veliko vijest za sve vas koji me redovito slušate ili ste prvi puta na Aura Centar YouTube kanalu. Ono što ja sam napravio, a to je za sve moje drage pacijente iz Hrvatske i zapravo iz cijelog svijeta koji mi dolaze u ordinaciju, po najnovijem smo omogućili kvalitetan smještaj za sve vas koji želite doći ovdje kod mene u Valpovo i želite si omogućiti najkvalitetnije moguće liječenje od mene osobno. Dopustite mi da vas ja izliječim od svih vaših bolesti na najmodernijim svjetskim metodama i potpuno prirodan način bez ikakvih nuspojava, a sada i sa mogućnostju dakle, smještaja. Sve ono što trebate je napraviti i kontaktirati dakle, moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj ili ćete naravno kontaktirati Aura Centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu i imat ćete jednu krasnu mogućnost kontaktirati nas putem Vibera, Whatsappa ili na kraju krajeva putem e-maila. Sve što trebate napraviti, naručiti se dakle, ovdje kod mene u Valpovo, omogućit ću vam dakle, vrijeme kada ćemo napraviti ovo kvalitetno liječenje za sve vas. Dakle, to je neka velika i najnovija vijest za vas sve. Aura Centar liječenje plus naravno smještaj, mislim da će velikom broju osoba itekako odgovarati.